Dobrodošli u 4. dan Budi dobro programa. Vjerujem da ste već primijetili kako se puno bolje i mirnije osjećate. Ovo je tek prvih par koraka na putu koji vodi mirnom, svjesnom i zadovoljnom životu. Kroz ovih nekoliko koraka naučili ste kako otpustiti napetost i prepustiti se promatranju vaših misli i osjećaja. Naučili ste kako poslušati svoje tijelo i svoje osjećaje i posve sigurno ste naučili i nešto novo o sebi. Ovaj program možete slušati koliko god puta želite i svaki puta ćete primijetiti i o sebi naučiti nešto novo i drugačije. Želim vam da stvarno budete dobro, bez obzira na trenutne misli, emocije i događaje oko vas. I da vam taj divan osjećaj donese sve dobre stvari koje želite. A sada se udobno smjestite, polako udahnite i izdahnite. I postanite svjesni sebe i prostora oko sebe. Osjetite kako vam se tijelo sa svakim izdahom opušta sve više i više. Polako zatvorite oči i osjetite ugodnu težinu svog tijela. Osjetite kako vam stopala ugodno prijanjaju na podlogu. Kako su vam ruke ugodno teške na krilu. Osjetite cijelo svoje tijelo kako se prepušta u ugodnoj opuštenosti. Dopustite da vam se tijelo sa svakim udahom i sa svakim izdahom sve više i više opusti. Obratite pažnju na zvukove oko vas. Zvukovi dolaze i zvukovi odlaze. Oni kruže oko vas i ponovno odlaze, ostavljajući vas u sve većoj i ugodnijoj opuštenosti. Dozvolite zvukovima iz okoline da kruže oko vas, da vam dolaze i da odlaze od vas. I nemojte ih slušati, nego im samo dopustite da budu i da postoje tu negdje uz vas. Pa sada obratite pažnju na svoje tijelo. Samo budite promatrač svog tijela i pređite ga vašim mislima. Od stopala pa sve do vrha glave. Samo pređite u vašem umu cijelim vašim tijelom. Od stopala preko gležnjeva, listova, koljena, bedara, zdjelice, struka, prsnog koša, ramena,
pa polako u ruke, vrat, sve do vaše glave, skroz do vrha glave. I onda istim putem polako nazad. Samo pregledajte i proskenirajte cijelo vaše tijelo, da vidite kako se vaše tijelo osjeća. Samo primijetite koji su dijelovi vašeg tijela napeti, a koji su opušteni. I nemojte pokušati ništa mijenjati. Samo primijetite svoje osjete. Dopustite cijelom vašem tijelu da se osjeća točno onako kako se upravo sada osjeća. I ovdje i sada je sve dobro, a vi ste ugodno opušteni. I u toj ugodnoj opuštenosti je sve dopušteno. A sada obratite pažnju na svoj dah, svoj udah i svoj izdah. Osjetite kako vam udah podiže energiju i kako vaš izdah opušta. Samo prirodno dišite i obratite pažnju na svoj dah. Osjetite pokrek daha u vašem tijelu. Promotrite do kuda u vašem tijelu dopire vaš dah. Gdje ga osjećate više, a gdje manje. Poslušajte ritam svog disanja. Da li dišete plitko ili duboko? Da li vam je dah dugačak ili kratak? Poslušajte ga i dopustite mu da bude točno onakav kakav vam danas odgovara. Ako želite, svoj dah možete brojati polako. 1 za udah i 2 za izdah. 3 za udah i 4 za izdah. Ako vam pažnja odluta, samo je polako vratite na dah i broj i samo nastavite gdje ste stali. Udah i izdah, polako i prirodno. I kada dođete do 10, krenite iz početka. A sada otpustite svoj um. Dopustite svom umu da bude slobodan, bez truda i bez napora, bez očekivanja i bez kontrole. I pustite svoje misli slobodno. Neka odlutaju, neka misle što god žele, neka vam na um pada što god vam želi na um pasti. Bilo koja misao, bilo koja ideja, sve je dobro došlo. Neka vaš um bude slobodan, bez zadrške i bez truda. Dopustite svojim mislima da se vrte kako god žele, da budu potpuno nesputane, da odu, da dođu. Sve je dozvoljeno.
A sada polako vratite pažnju na svoje tijelo. Osjetite kako su vam stopala težinom naslonjena na podlogu i kako su vam ruke ugodno i lijepo teške. I kako ste cijelim tijelom ugodno i udobno opušteni. Udahnite i osjetite kako vam je udah donio svježu i čistu energiju. I kako ste potpuno svježi i potpuno odmorni. I kada ste spremni, samo polako otvorite oči. Drago mi je što smo zajedno došli do kraja ovog programa. Bravo za vas jer ste ustrajali i redovito vježbali opuštanje. Mir i staloženost uma se postiže vježbom. I kao svaka druga vježba, što je više radite, to vam bolje uspijeva. Naučili ste poslušati svoje tijelo i svoje osjećaje. Naučili ste ih pustiti da budu kakvi jesu i biti mirni s njima. Ako želite, ovaj program možete ponoviti puno puta i svaki puta ćete ga sigurno doživjeti drugačije. Pozdravljam vas i želim vam da stvarno budete dobro, bez obzira na trenutne misli, emocije i događaje oko vas. I da vam taj divan osjećaj donese sve dobre stvari koje želite. I budite mi dobro.